Pozdrav, ovdje je Spektru Matija i danas pred nama imamo ovaj predivni bijeli Renault Kadjar 2015. godište u bus paketu opreme. Auto, kao što vidite, savršeno čuvan, nemamo nikakvih oštećenja niti tragova udubina od tuča. Isto tako bi napomenuo da smo auto prošli s uređajem za mjerenje debljine laka te utvrdili da je sve u tvorničkom stanju. Sad ću vam pokazati kako to izgleda u praksi. Kao što vidite, sve do 150 mikrona je tvornički lak. Od opreme izvana istaknuo bi vam ova prednja LED svjetla. Imamo prednje maglenke, prednje parking senzore, ove lijepe alu felge, stražno tonirana stakla, gore imamo krovne nosače, ova prednja LED svjetla, stražni parking senzore, kuku za vuču i parking kameru. U autu se nalazi 1.6 dizelski motor sa snagom od 96 kW. Sad ću pokazati koliko auto zapravo prostor, ipak je reč o SUV-u. Evo, kao što vidite, imamo dovoljno prostora ovdje iza. Ispod nam se nalazi još dodatni prostor i ovdje ispod imamo rezervni kompaktni kotač. Znači, nije puna dimenzija. Naravno, stražnja klupa je preklopna. Sad ću vam demonstrirati. Prije toga bih napomenuo da ovdje imamo naslon za ruke. Ovako se spusti. Dobimo sve u jednoj ravnini. Sad ću vam pokazati kako auto radi. Auto za svoje 2015 godište nema puno kilometara. Evo, kao što vidite, imamo 185.803 km prijeđenih. Auto smo isto tako prošli s uređajem za dijagnostiku te utvrdili da je sve u redu. Od opreme iznutra napomenuo bi da imamo dodirni ekran, imamo ovdje navigaciju, dvoznosku automatsku klimu, imamo ovdje tempomat koji se aktivira ovdje, podesi se ovdje, imamo automatsko paljenje svjetla, isto tako i brisača, digitalni instrument ploču. Sve podizače prozora imamo na struju, isto tako i vanjska ogledala koja su isto tako isklopiva. U njima imamo side assist koji nam pomaže pri upozorenju za mrtvi kut. To bi ukratko bilo to. Auto će danas biti oglašen na našoj Neostar platformi gdje možete vidjeti i dogovoriti se za probnu vožnju na koju dolazimo mi kao Neo inspektori. Pa se tamo vidimo. Pozdrav!